Ja sam Karmen Čorluka. Pročitat ću vam ulomak iz knjige Kako je Oskar postao detektiv Andreja Rozmana Roze, koju je sa slovenskog na hrvatski prevela Mirjana Bračko. Oskar nije nimalo bio oduševljen školom, već to da mora sjediti i biti tih dok učiteljica hoda učionicom i govori. Činilo mu se nepravednim. Nije razumio ni zašto mora naučiti pisati olovkom, dok svi pametni pišu samo na računalima. Isto tako glupom činila mu se matematika. Zašto bi morao znati koliko je 5 plus 6 ako to lako može izračunati pomoću kalkulatora na mobitelu? Kad se upisao u školu, mislio je da će učiti ono što ga zanima. Na primjer, kako se postavlja uređaj za prisluškivanje i otkrio otisci prstiju. Naime, želio je postati detektiv.